Proljeće u vrtove i na balkone donosi radost boja i mnoštvo rasvjetalog cvijeća. Ove godine su kao i do sad aktuelne mini ruže. One su nešto standardno što ljudi kupuju, što sade, s obzirom da ne traže puno ulaganja. Ove godine je krenula i prodaja mini karamfila. On nije bio toliko zastupljen ranijih godina, ali se ponovo vraćamo tim starim i našim biljkama i ostalo. U ponudi imamo platikodon. To je biljka južnog subira, Kine i Japana. To je sad nešto novo što je počelo. Dobro podnosi kasnije niže temperature, mrazeve. Tako da i njega često kupuju, baš zato što je interesantan, nov, nešto što standardno nije do sad bilo u ponudi. Kampanule koje rastu, znači na mjestima gdje nema, gdje je kamenjar, gdje ima sunca dosta, slično. Kalanhoja je isto standardna, njih imamo većih i mini kalanhoja. One jako dobro podnose sunce, tako da ne traže puno vlage, tako da se sade na područjima gdje je osunčano, gdje nema hlada. Posaditi možete i začinsko bilje, ruzmarin, lavandu, smilje, koje se sve češće koristi. Najvažnije je cvijeće redovno zaliti. Ljetni period, kada su temperature i preko 30 stepeni, tad je potrebno da se biljke na balkonima zalijevaju. Da li zalijevati rano ujutru ili kasno naveče, kad temperature malo spadnu. I može se i prihraniti biljka. Znači sa prihranom, da li tečnom ili slično, da joj se da malo gnojiva u ovom periodu. Ukoliko nemate mnogo prostora u vrtu, ukrasiti možete i vaš dom. Izaberite neko od kućnih cvijeća i sigurno je da ćete se ljepše i bolje osjećati.